Pozdrav svima. Imam jednu inicijativu i jedno pitanje. Prvo, inicijativa za gradonačelnika gospodina Branka Dukića za sazivanje radnog sastanka u mjesnom odboru Maslina na temu regulacija prometa u ulici Benka Benkovića. Nužno je da sastanku nazoči osim gradonačelnika i gospodin Robertino Dujela kao pročelnik upravnog odjela i prometni stručnjak iz istog tog odjela za komunalnu djelatnost i zaštitu okoliša, predstavnici prometne policije i vijećnici mjesnog odbora Maslina kao predstavnici građana. Na radnom sastanku treba sagledati sve mogućnosti regulacije prometa i povećanja razine sigurnosti svih sudionika u prometu ulicom Benka Benkovića, odabrati za građane najbolju varijantu i hitno je implementirati. Predmeta cesta